Roditelji često ne shvaćaju koliko je važno da njihova djeca imaju kućne ljubimce u kući. Djeca se jako vežu za njih i vrlo su osjetljiva na nepravedan tretman svojih lojalnih ljubimaca. Čak im pomaže da nauči kako da se ne ponašaju sa svojim prijateljima. Priča koju želim da vam ispričam danas je o tome kako je jedan mali dječak, ne čekajući da mu roditelji kupi psa, sprijateljio se sa divljom šumskom životinjom. Ali kako se to ispostavilo za njegovu porodicu, niko nije mogao očekivati. Obična porodica je živjela u udaljenom selu. Otac je bio lovac, a majka je radila na pola radnog vremena u lokalnoj farmi. Imali su 12-godišnjeg sina koji je volio životinje. On je od roditelja tražio psa već dugo vremena, ali su bili protiv toga. Jednom kada je dječakov ujak došao u posjetu i saznao za dječakov san da želi da ima psa, donio mu je odlično štene na poklon. Kada je životinja malo porasla, odrasli su se užasnuli. Tada su shvatili da su u svoj dom uveli pravog grabežljivca, ali je bilo kasno da se odustane od tog vuka. Dječak se previše vezao za svog četvronožnog prijatelja. Vuk je svakim danom postajao sve veći, a ponašao se kao običan pas. Jednoga dana, kada je dječakov otac slavio vlastiti rođendan, njegova žena je predložila da zaključaju vuka u štalu, da svojim agresivnim izgledom ne bi uplašio goste. Dječak je bio veoma uznemiren kada je saznao koliko je nepravedno tretiran njegov najbolji prijatelj. Molio je roditelje da to ne radi, jer vuk ništa nije kriv, ali roditelji su odbili da ga poslušaju. Kasnije tog dana, kada su gosti počeli da napuštaju, odrasli su primijetili da njihovog sina nigdje nema. Pretražili su cijelu kuću, ali nisu našli dječaka. Ostali gosti su također požurili da pomognu u potrazi za djetetom. Šetali su po komšiluku, ali dječak nije bio ni u jednoj od komšijskih kuća. Bilo je očigledno da se dijete izgubilo u šumi. Uzimajući baterijske lampe i regrutujući još dobrovoljaca, ljudi su počeli da pretražuju područje. Nekoliko sati kasnije, jedan od volontera na grani grma pronašao je ostatke odjeće koju je dječak tog dana nosio. Otisci stopala u blizini vodili su u gusti grm. Dječaka je bilo nemoguće pronaći u neprohodnom drveću i u potpunom mraku, pa je potraga odložena do jutra. Sljedećeg dana roditelji su odlučili povesti svog mladog vuka sa sobom. Vidjevši ostatke odjeće svog prijatelja, životinja je tiho zacvilila i odmah krenula u potragu. Ljudi su jurili za njim, ali niko nije mogao da prati brzog grabežljivca. Mogli su samo da lutaju okolo i uzvikivati ime nestalog dječaka u nadi da će se odazvati. Kada se dan približio kraju, potraga je odlučila da ode kući. Zamislite iznenađenje nesretnih roditelja kada su pronašli sina u dvorištu svoje kuće, koji je ležao na verandi bez svijesti. Dječakova noga je bila uhvaćena u zamku, a pored njega je sjedio njegov vjerni prijatelj. Vuk ga je izneo iz šume i donio kući. Roditelji su odmah unijeli jadnog dječaka u auto i odvezli ga u lokalnu okružnu bolnicu. Dan kasnije on se osvijestio i ispričao o svom čudesnom spašavanju u šumi. Ispostavilo se da je dječak tog dana bio veoma uvrijeđen od roditelja zbog činjenice da su njegovog prijatelja zatvorili u štalu. Pokušao je svom snagom da otvori vrata i oslobodi ga, ali ništa nije ispalo od toga. I onda je odlučio da potraži u šumi veliki štap da pokuša da obori bravu sa vrata, ali onda se izgubio. Dugo je lutao šumom, vičući, pokušavajući da nađe put do kuće, ali nije mogao. U ovom trenutku tada se začuo tupi udarac gvožđa, krckanje. Dječak je doživio užasan bol. Njegova noga je pala pravo u zamku, najvjerovatniji koji su ostavili lovokradice. Dječak je odmah izgubio svijest od bolnog šoka. Sljedećeg čega se sjetio bio je hladan nos njegovog vuka koji mu je lizao obraz i lice. Tada se onesvijestio i osjetio da ga zvijer vuče po travi i opet je izgubio svijest, pa onda se probudio u bolnici. Ispostavilo se da je vuk brzo pronašao dječaka u šumi mirisom, jasno prepoznavši trag i pratio ga je svojim instinktom. Kada ga je pronašao, bio u nesvijesti i vuk je odlučio na bilo koji način da ga izvede iz šume. Iskopao je zamku iz zemlje i tako ga oslobodio vezanog zatočeništva.
a zatim ga odvukao kući. Izašao je sa druge strane šume, tako da ih ljudi koji su ga aktivno tražili nisu sreli na putu, i kada je dječaka doveo u kući i stavio ga na trijem, vjerno je ležao pored njega u strahu da ga ne izgubi ponovo. Roditelji su bili opet toliko srećni što im je sin pronađen živ. Iskreno su se zahvalili Vuku što je tog dana spasio njihovo dijete. Shvatili su da njihov sin neće imati pouzdanijeg i odanijeg prijatelja od ove divlje zvijeri. Naravno da se više ni trenutak nisu dvoumili da li da imaju životinju u svom domu ili ne. Definitivno su ga prihvatili u svoju porodicu. Prijateljstvo dječaka i divlje grabežica postalo je još jače, a roditelji više nikada nisu zaključali Vuka opet. Šteta je naravno da bi shvatili koliko je ovaj Vuk bio odan dječaku, da se takva tuga morala desiti. Ali, kako kažu, sve je dobro što se dobro završi i ova priča je imala vrlo sretan kraj. Da li ste uživali u ovoj nevjerovatnoj priči? Pišite nam svoje mišljenje u komentarima. Također, ostavite like i prijavite se na naš kanal kako ne bi propustili nove priče iz života ljudi i životinja. Bye!